Tuzinje Sjenica, 17. juni godine. Ispred male džamije u srcu ovog sandžačkog sela okupile su se stotine ljudi, a kolone automobila su se nizale kilometrima. Iz Tutina, Prijepolja, Novog Pazara, Rožaja, pa čak i sa sjevera Crne Gore, iz Plava i Bijelog Polja. Ovo nije bila uobičajena ceremonija, već dženaza na koju je narod došao da oda počast jednome čestitom čovjeku, Murizu Kurtanoviću. Klanjena je u 13:30, baš ispred vrata džamije u koju je Muriz dolazio u djetinjstvu, zajedno s ocem i braćom, noseći osmijeh, nadu, rad i poštenje kao vjerni pratitelji. Danas to isto mjesto bila je obavijena težinom tišine. Tišine koja govori više nego 1000 riječi. To nije bila samo tišina tuge, već tišina prkosa, nevjerice, suosjećanja i boli, koja se prelijevala neizgovorenim riječima. Majka Malka stajala je nepomično, lice uprto u mezar, dok su braća Idriz, Latif, Ernes i Anes grčevito prigrlili rame jedno drugome, nastojeći zadržati suze koje su nesmiljeno klizile niz obraze. Sestra Ezila zurila je uokupljene kao da je tražila odgovor na pitanje zašto, koje ionako nema objašnjenja. Stariji iz sela su rekli da nikada nisu svjedočili većoj dženazi, većoj od ove za šehida, za mladog čovjeka čija čistoća, rad i vjera nisu imali mrlje. Jer Muriz nije bio samo mladić, bio je simbol dostojanstva. Ubijen je brutalno, iz pohlepe i zavisti, a njegovo je ime od danas sinonim za poštenje na rubu zla koje se uvuklo i u najčistije dijelove našeg društva. Danas je Tuzinje postalo centar Sandžaka, ne zbog politike, festivala i izbora, već zbog tuge koja nas je sve povezala. Porodica, iako slomljena, dočekivala je svakog posjetioca dostojanstveno, bez riječi, ali s oznakama zahvalnosti. Svakome koji je došao proučiti Fatihu, spustiti mekte na tabut ili pustiti suzu, odavali su počast ne samo Murizu, već i njegovoj porodičnoj i ljudskoj draži. Ljudi su redom prilazili i šutke ostavljali dio svoga srca na tabutu. To je bio trenutak zajedništva koji je pokazao ovaj gubitak nije samo Murizova tragedija, već tužna priča svih nas. Kada je cijelo selo Tuzinje stavilo tijelo Muriza u mezar, činilo se da je zemlja koji ga je hranila znala i primila svoju najbolju nadu, ali je njegova smrt otvorila rane koje neće tako lako zacijeliti. Ovo ubistvo više nije samo predmet istražnih organa, ono je krik u ime pravde. Postalo je simbol, poziv. Neka nikome više ne treba biti dopušteno da strahuje za život zbog tuđe pohlepe. Zato Sandžak danas ne ćuti, već pamti, boli i zahtijeva odgovor. I poručuje, nećemo zaboraviti, nećemo šutjeti, tražimo pravdu. Povrh svih liječničkih izvještaja, očajnih pogleda porodice, mukle tišine ispred džamije i teških laži koji stoje iz ovog ubistva, postoji još jedna istina koju treba dobro čuti. Da Muriz nije zločinac, već radnik, pošten čovjek, sin i brat. Da njegova porodica više ne žudi za drugim danima, već za istinom i mirom. Da svaki od nas mora nekako nositi tu odgovornost. Ako smo danas s Murizom u gubitku, sutra ćemo, ako ne budemo pazili, gubiti i dijelove vlastite čestitosti i pjesme koju nam je sanjivo čuvao. Zato danas, dok vidite njegov tabut, dok čujete tišinu koja govori više od riječi, dopustite da vas progoni jedno pitanje. Kako ćemo odgovoriti? Hoćemo li dopustiti da ova neumitna tuga postane blaženstvo bez pravde ili ćemo ustati i reći ne, ovo mora stati ovdje? Pozivamo svi zajedno da tražimo pravdu, da se obratimo vlastima, da ne dopustimo da ovaj slučaj bude samo dio statistike, da Murizovo ime odzvanja u sudnicama, u zakonima, u običajima, da njegova porodica, šaka po šaka, dan po dan, pronađe moć za sabur i mira. Neka mu Allah Đelešanuhu podari najljepše mjesto u džennetu, a porodici snage. I neka svatko od nas od današnjeg dana nosi njegovu priču kao opomenu i vodilju. Da dobra djela vrijede, da poštenje vrijedi, da pravda, unatoč svemu, mora ostati stub naših života.